idemo. Dakle, naša današnja tema je, kao što ovdje piše, Oče blagoslov, možemo reći zajedno, Oče blagoslov. Super. Jel ima neko da nije znao koja je tema? Pratite nas svi manje više, jel tako? Znači, i na Facebooku smo objavili i na stranici kao i svaki puta. Ok, evo, još jedan put ću reći, baš mi je drago da smo ponovno u ovom prostoru, ovo je jako blagosloven prostor. Još 87. godine, kad je bila Karizma druga po redu, mi smo naslijedili tu tradiciju, to ime kao Udruga Snaga za život. Gore je bilo, znači, u crkvi. Poznati propovjednik Derek Prince, mogli se od vas čuli za njega, 2002. je preminuo, ali činio je zaista sjajne stvari. Evo, tako je gospodin doveo ovu našu crkvu i tada na toj konferenciji je bilo rečeno da će Siget postati snažni karizmatski centar. Ko bi to tada mogao uopće očekivati, tek je crkva bila izgrađena još onako debilo u komunizmu i ovoga jedno tako proroštvo, ali vidite, kroz nekih možda jedno od 12-13 godina proroštvo se počelo ostvarivati. Da vas pitam, jeste li nekad primili proroštvo za svoj život koje se još nije ostvarilo? Dajte mi dignite ruku. Da ste čuli proroštvo, još se nije ostvarilo. Ok, super. Što ćete s tim? Hoćete stajati na toj riječi i vjerovati da će se to kad tad ostvariti ili ćete reći, a niš, prošlo je sat vremena, prošlo je mjesec dana, koplje u šaš i odustaješ od toga. Kakav je bio zapravo pravi stav? Pravi stav vjernika je da stoji na Božjim obećanjima. Znate, Bog nam je sjajne stvari objavio na ovih 1200 stranica, a još netko od nas je dobio ono što se kaže rema riječ, znači baš konkretno, bilo da si čitao Bibliju, bilo da si slušao neku pomazanu propovijed, bilo da ti je prišao neko ili da si čuo na nekom susretu, baš riječ za sebe. Neke stvari se događaju u hipu, znači Božja riječ ostvario odmah ono što znači navješta, a neka treba proći i ovoga dosta godina. Kao na koncu i kod Abrahama, Bog mi objavio velike stvari, on je morao godinama i godinama stajati na toj riječi i vjerovati. Kao što znamo iz Božje riječi, nije baš uvijek vjerovao, bio je malo vjernik, malo nevjernik, ali u konačnici je ipak ovoga ostao zapamćen kao vjernik, kao praotac naše vjere. Dotaknut ćemo se još večeras Abrahama. Ok, dakle, Očev blagoslov. Svi imamo najmanje koliko otaca. Imamo najmanje i majke, možemo reći. Znači, ovdje će biti govora znači, i o očevima i o majkama s naglaskom na očeve. Tako da, vi žene, čestitam da ste došli. Ovdje trebalo biti puno više još muških. Ali ovoga, vi ćete to sve svojim muževima prenijeti doma, jel tako? Naravno. E, stari da si bio. Ali obzirom da nisi bio, sad ću ti ja to sve referirati. Ne. Dakle, na kome počiva vjera nas Hrvata katolika? Očito na ženama. Ja, pljesak za žene. Hvala Bogu za vas. Mijenjam temu, majčin blagoslov. Ok, držimo se teme. Dakle, već sam počeo pričati, svatko od nas, dakle, ako smo kršćani, pogotovo ako smo nanovo rođeni vjernici, imamo barem dva oca i dvije majke, a neki imamo čak i tri oca i tri majke. Šta je sad ovo? Jesam sad u hereze? Pa nisam. Dakle, svi imamo nebeskog oca, dakle, stvoritelja nebe i zemlje, on nam je, znači, svima zajednički. Svatko od nas ima biološkog oca, imamo nebesku, odnosno duhovnu majku Mariju, imamo, naravno, našu biološku majku, a poneki od nas imaju još i duhovne očeve i duhovne majke, dakle, to su one osobe koje nam je Bog poslao u život da nam kroz neka razdoblja ili čak kroz malo duža razdoblja u životu budu zapravo oslonac na putu obraćenja i duhovnog rasta. Ko ima svo troje ovo? Dajte mi dignite ruku. Bravo. Vi ste blagoslovljeni. Ja bih mogao isto dići. Mogao bi nekoliko ruku dići. Okay? Dakle, nebeski otac, biološki otac i duhovni otac, čak tamo mislim da Pavo na jednom mjestu govori o duhovnim očevima, jer nas je u nekom razdoblju života, pazi sad šta ću reći, rađao otac. Malo čudno zvuči, ali biblijski je, ne? Ili su nas rađale duhovne majke, možda je takvih žena bilo i više u našim životima. Evo, znači, naglasak stavljamo ipak malo više, znači, na očeve. Dakle, za večera sam dosta toga pripremio, mogu vam pročitati, znači, pod naslov da vidimo što ćemo sada pod ovim generalnim naslovom, znači, govori. Dakle, govorit ću o tome koja je snaga izgovorene riječi, to nam je intro. Onda pod broj 2, kako primiti Božji blagoslov unatoč manjku očeva blagoslova. Dakle, je li to moguće, kako je moguće, vidjet ćemo. Pod broj 3, kako blagoslivljati, blagosloviti svoju djecu i na kraju kako, u konačnici onda pod broj 4, kako biti čovjek blagoslova. Ok, idemo od početka. Dakle, koja je snaga izgovorene riječi? Isus je pokazao koja je snaga izgovorene riječi u
mnogo slučajeva. Zapravo njegova služba je bila i obilježena, znači, riječju. Gospodin je rijetko kada liječio, činio čudesa, izgonio zloduhe, a da prije toga nije uputio riječ. Dakle, prvo je išao navještaj. To je ono što mi moramo pripaziti, znači mi ne možemo biti nekakvi profesionalni karizmatici koji ono tač, samo liječimo. Nema toga. Znači moraš prvo navijestiti, ako je ikako moguće, barem kratko, barem 5 minuta, barem u 3 minute, barem nekako kratko da bi zapravo se, dakle, prije svega, da bi mogao podići vjeru onome koji te sluša i da bi se mogao razlikovati od koje kakvih nekakvih energetskih iscijelitelja i tako dalje. Jer njima oni ne navještaju evanđelje, oni odmah kao liječe, u čije ime. To ćeš saznat za 10 godina kad ćeš imati ozbiljnih problema, jel, da onda ćeš vidjeti. Ok, dakle, Isus je pokazao u više slučajeva koja je snaga izgovorene riječi. Redovno je učinak bio pozitivan, jel bio pozitivan učinak? Dakle, redovno je bio pozitivan učinak, ali bio jedan slučaj kada je učinak, krajnji ishod bio negativan. Sigurno znate na koji primjer mislim. Dakle, kada je Isus, kako kaže tamo onaj komentator, a ti komentari su nastali, ne znam, mislim u 16. stoljeću, kaže Isus proklinje neplodnu, što? Znate to? Znači, i znamo šta se dogodilo. Zapravo, Isus nije tu smoku uopće proklao, nije rekao prokleta bila ili nešto slično. Dakle, on je samo rekao ne bilo na tebi što ploda. A kakav je bio učinak? Učinak je bio kao da je što? Kao da je proklao. Dakle, postoji snaga u riječi. Ajmo reći ovo zajedno. Postoji snaga u riječi. Postoji snaga u riječi. Ok. Zato je Isus na jednom drugom mjestu rekao da ćemo odgovarati za svaku izgovorenu riječ. E, žene, tu sam vas čekao. Ali nema veće babe od mene, jel da? Koliko pričam. I ovo sebi, i sebi ovo propovjedam. Ok, dakle, Matej 12.36. A kaže vam, Isus kaže, za svaku bezrazložnu riječ koju ljudi reknu da će račun na dan sudnji, na sudnji dan, pazite što kaže, doista tvoje će te riječi opravdati i tvoje će te riječi osuditi. Dakle, mi ne bi smjeli zapravo, ako razumijemo na pravi način ovu riječ, ovaj citat, ne bi zapravo nikad smjeli govoriti bez razloga. Znači, nemoj govoriti ako te niko ništa ne pita. Nemoj govoriti ako stvarno nešto ne moraš reći, jer postoji opasnost da ćeš sagriješiti. Postoji opasnost da ćeš napraviti čak i veliku štetu. Kaže u Izrakama 10.19. Obilje riječi ne biva bez čega? Bez grijeha. Pazi ovo, obilje riječi ne biva bez grijeha, a tko zauzdava svoj jezik, kakav je? Razuman je. Ponovit ću, prekrasan citat. Kaže, obilje riječi ne biva bez grijeha, a tko zauzdava svoj jezik, taj je što? Taj je razuman. Odlično. Dakle, Isus je govorio samo kad je morao. Dakle, ja čak nekako imam dojam da čak i onda kada je navještao, da je jako dobro pazio što će govoriti. I da tu nije bilo nekakvog kičenog stila i da nije bilo nekakvih, ne znam kakvih, kerefeka i dodavanja. Da je bio, jednostavno je bio jednostavan. Bio je jednostavan i bio je jasan. Ok. Dakle, sveti ljudi, možda ne odmah, ali su se kroz neko vrijeme usavršili, to jest usavršavali su se i na koncu su se usavršili u ovoj stvari. Znači, govoriti samo onda i samo onoliko koliko zapravo trebaš govoriti, jer uvijek postoji opasnost i mogućnost da ako govoriš više od onoga što je neophodno, da ćeš zapravo što sagriješiti. Ja se sjećate one situacije Isus pred Pilatom, jest. Isus je vagao svaku riječ koju će reći. Jeste vidjeli to? Ja sam se često puta pitao zbog čega je tako bio škrt, pa ovaj ga je doslovno morao nagovarati. A pazite, jedna kriva riječ, da je rekao Isus jednu jedinu krivu riječ, povijest svijeta bi najvjerojatnije išao u nekakvom drugom toku, ako me razumijete. Dakle, jedna kriva riječ i Isus je oslobođen. A on nije htio biti oslobođen, razumijete? Dakle, to vam je jedna, recimo jedna situacija gdje je jednostavno vago, apsolutno svaku riječ, trebalo mi možda i godine da shvatim zbog čega je to tako, pa dok mi nije došlo otkrivenje. Znači, ono, jednostavno njegov život, a i svi mi negdje bi u nekom drugom smjeru najvjerojatnije išli. Ok, dakle,
Isus je uglavnom koristio autoritet koja postoji u riječi da bi činio, već sam rekao, čudesa, izgonio zloduke, uskrisivao je mrtve. Dakle, ne znam da li ste se koji puta pitali zbog čega smo mi tako slabo iskoristili po ovom pitanju, zbog čega smo mi tako slabo učinkoviti po pitanju čudesa, izgona zloduha i, ajmo reći, čak i uskrisivanja mrtvaca. Kad ste zadnji put nekog mrtvog uskrisili? A šta se smijete? Isus je rekao, idite, izgonite mrtve, liječite bolesne i tako dalje. To je mjera njegova, to je njegov standard. Sad neko će doći do toga da te razne, neko neće, ali dobro razmišlja da je neko možda čak i ovoga na takve stvari poznat. Znate zbog čega? Zato što je naš jezik zaprljan. Naše misli su zaprljene, naš jezik je zaprljan i onda kad bi trebali u riječi biti učinkoviti, onda s druge strane imamo balast zato što smo riječima učinili dosta loših stvari. Znači, ne može iz jednog te istog izvora, kao što kaže Jakovljivoj posljednici, ići i blagoslov i proklestvo. Konačno se moramo odlučiti hoće li naš jezik biti blagoslov za druge i za nas ili će biti proklestvo. Naravno da je to borba i naravno da nam je Bog dao određeni broj dana, godina i ne znam čega, da se treniramo i da se vježbamo u tome. Neki ljudi imaju osobiti problem pročistiti i očistiti svoj jezik. To je upravo nevjerojatno. Koja pogaština, a nazovi kao kršćani. I Sveti Jakov je rekao tamo, nema nikog koji jezik do kraja ukroti osim Isusa i Gospa. To je sasvim sigurno. I sveci su imali svoje borbe. Jeste vi sveti? Ko je svet? Niko ne ždiš ruku. Pa potencijalno smo svi sveti. Mi smo na putu svetosti, Sveta crkva katolička, postoji jedan potencijal, Duh Sveti u nama i trebali bi zapravo osloboditi taj potencijal i surađivati sa Gospodinom i da vidiš onda svetosti, čovječe. Da vidiš ono iz Hrvatske, samo stižu tamo zahtjevi u Vatikan za proglašenje. Ovi se hvataju za glavu, pa šta je ovaj iz Hrvatske, i ovaj iz Hrvatske, i on. Pa sveti narod, čovječe, shvatili smo, konačno smo shvatili poantu. Ok, dakle, gledajte sad, kaže Efežanima 5.19 nešto prekrasno. Ne znam da li ste razmišljali, meditirali kad nad ovim tekstom. Kaže, govorite među sobom u psalmima, hvalospivima i nadahnutim pjesmama. Znači, kad se nađete, nemoj to govarati. Nemojte protiv župnika, nemojte protiv pape. Još čuo sam jedan biser, kaže, crkva je preživjela svakakve pape, pa će i ovoga. Katastrofa, to je nevjerojatno, nešto nevjerojatno. Mislim, šta je to? To je, kako ćeš ti uskrisivati mrtve s takvim poganim jezikom? Kako ćeš liječiti bolesne? Kako ćeš iscjeljivati srca slonja kad si toliko pogana, a nazovi kršćanin si? Čovječe, evo šta bi trebao raditi, kad se nađemo, ako imamo napasti na loš govor, na, ne znam, ogovaranje, zavist i tako dalje, onda si uzmi ovaj lijek, uzmi si ovu vježbu, kaže, govorite među sobom u psalmima, hvalospivima i nadahnutim pjesmama. Drugim riječima ja kažem, Kristini, molim te, prebaci mi na drugi program, a ona meni, psalm 23, Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudnjam i tako dalje. A stvarno bi ljudi, šalim se malo, stvarno bi mi trebali biti jedan, kako bih rekao, jedan bazen, jedno vrelo iz kojega to ide. Evo, Sveti Ante nedavno bija, možda se neki gledali film, dokumentarni film i tako dalje. Čuo sam, ne znam da to je istina, prije znam, kao znao je, ne kao, nego sigurno, ja vjerujem da je to tako, da je znao Novi Zavjet na pamet. Kako ga je stigao naučiti? Neki kažu da je čak znao cijelu Bibliju na pamet. Pa ajde, odluči svaki mjesec naučiti jedan psalam na pamet, jednu pjesmu, ne znam, evo. I govorite to, kad se nađemo, ne znam, kad se nađemo u nekim situacijama, ajmo koji puta provesti vrijeme da ništa drugo ne radimo nego da jednostavno slavimo Boga, da govorimo jedni drugima u psalmima, hvalospima, nadahnutim pjesmama. To je odlična vježba i tako će nam Gospodin pročistiti naš jezik, naš duh i naš um. Super vježba. Hoćete to raditi? Ko će to raditi? Ajde, super, aleluja. Domaća zadaća, ok, što volim raditi? Da, domaće zadaće. To mi je ostao još grip kad sam bio vjeručitelj pa sam dao strašne domaće zadaće. Ok. Kad to činimo, jako ćemo to činiti, spriječiti ćemo mnoge što svađe, mnoge nesporazume i izliječiti stare rane. Zbog čega? Zato što je Božja riječ je ljekovita. Recimo zajedno, Božja riječ je ljekovita. Božja riječ je ljekovita. Božja riječ je ljekovita. Amen. Ok, dakle, suprotno od toga možemo mi nastaviti po starom, možemo mi nastaviti po svome. I onda bojim se da možemo
ne baš tako dobro proći. I ovdje, a i u budućem svijetu. Kaže Isus u Mateju 5.22. Znači, s jedne strane psalmi hvalospjevi nadahnute pjesme, s druge strane i ova mogućnost. Isus kaže, ja vam kažem, svaki koji se srdi na brata, bit će podvrgnut sudu. Wow! Strašno. Pazi, ovo ti Isus govori, ovo ti ja ne govorim. Samo se srdiš i ljutiš na brata svoga, sestru svoju, braća, znači u Kristu, braća u obitelji itd. Ne? Ali ide dalje, pazi ovo, tko bratu kaže glupane, bit će podvrgnut vijeću čovječe, vijeće staraca. Šta miš da su oni blagi? Ma nema šanse čovječe. Onda kaže, a tko reče luđače, bit će podvrgnut ognju paklenom, nema više ni suda, ništa, odmah u pečenjaru i gotovo. Nema. Katastrofa. Sad ćete vidjeti koliko su ovo opasne stvari. Mislim, ja malo ubacujem te viceve koji to nisu, ali ovo je surova stvarnost. Da sam stvarno došao samo sa ovako surovom riječi, ko bi to izdržao? Ali dobro je da nam uđe to u uši. Ovo su opasne stvari. Kako mi koristimo svoj jezik? Ok. E sad, opet sam se pitao, gospodine, zašto su tako strašne posljedice? Zašto si tako strog? Puti moji nisu vaši puti, misli moje nisu vaše misli. Boži standard je potpuno drugačiji. Mi ćemo se iznenaditi kad dođemo gore. Šta je gospodin nama dao i šta je očekivao da mu vratimo? A mi misli, gospodine, pa mi misli da je standard neke sapunice tamo, ne. Ne, moj standard, moje neprolazne riječi, sve sam vam opisao. Nemoj reći da nisi znao, čitao si Bibliju. Jeste pročitali Bibliju? Ko je pročitao Bibliju? Jao vama, nemojte, spustite ruku, rađuje. Vi ste baš informirani, ne? Vi ste informirani, vi znate, još je bolje onima tamo koji nisu ni čuli. Šalim se, ne? Svakoga će gospodin, znate gospodin rekao, da je svakome drugačije dano, znate, nije svakome jednako dano. Nekome nije uopće dano da bude kršćanin, znate, nije. Zašto? Možda mu je i dano, ali kršćani nisu otišli u misije, nisu otišli u evangelizaciju, pa eto, taj se nije pokrstio. Ok, dakle, zašto su tako strašne posljedice? Zašto je naš gospodin tako strog? Dakle, to ne zato što je sve ovo što sam pročitao nekakav prostački govor, već zato što je to sve suprotno od blagoslivljanja. To je suprotno od blagoslivljanja i izaziva potpuno suprotan efekt od blagoslivljanja, razumijete? To su strašne stvari. Dakle, kad se govori tako, dakle, mi zazivamo, ili oni koji to čine, bolje da kažemo, zazivaju negativne duhovne sile koje dobivaju pristup po tim izgovorenim riječima i te duhovne sile čine štetu. Dakle, neko je rekao, riječ je živo biće. Jeste čuli za tu izreku? Riječ je živo biće. Recimo zajedno, riječ je živo biće. U početku bijaše riječ i naše riječi imaju tu kreativnu silu. Jednostavno to dolazi od našega gospodina. Dakle, riječima stvaramo svjetove oko nas. Dakle, riječima stvaramo svjetove oko nas, pa isto tako i budale i luđake stvaramo oko nas. Znate? Kad ti nekom kažeš budalo, on će šta postati? Da je Bože da ne postane, ali moguće je. Kravo jedna, znaš. Pa onda ti krava postane. Konju jedan. Nevjerojatno, to ljudi govore, to kršćani jedni drugima govore, nevjerojatno. I onda sva sila osude, sva sila problema u braku, nevjerojatno. Zazvao si tu stvarnost, stvorio si svjetove, ej čovječe, izgovorio si to, ajde ak ti je pobjeglo, pokaj se, povuci, poništi, ispričaj se, odi na ispovijed, ali brate, ako ti to postane stvarno riječnik, stvorit ćeš si stvarno svjetove oko sebe i svijet iz kojega zapravo nećeš moći izaći. Dakle, ono što govorimo o nekome, oni to postaju ili postoji velika vjerojatnost da će ovoga to postati. Evo jedan primjer. Negativnog govora. To mi je pričao jedan prijatelj, brat. Zahvaljujući njemu počeo sam zapravo raditi seminar, on me pozvao točno sada već, evo, bilježim ove godine 20 godina upornog kontinuirano i neprekinutog evangeliziranja po Hrvatskoj. Dakle, bili smo u Hrvatskoj u desetak drugih zemalja na 123 župe, preko 1000 programa i tako dalje, ali taj čovjek je čitao jednu malu knjižicu koju sam tada izdao i rekao, Dražen, hoćeš doći održati seminar u moje mjesto. Dakle, on je bio laik, ali bio dobar sa župnikom koji je tada bio egzorcist, oni njih dva su dogovorili. To mi je bila valjda prva, druga duhovna obnova koju sam ikad usred ljeta, mislio sam ko će uopće doći. Međutim, evo, za prvi puta baš je bilo onako, baš je bilo super posjećeno. I tad mi je taj brat mi je pričao, veli, Draže, neću sad, ovo će vjerojatno ići na YouTube, pa neću sad reći koje je to mjesto zbog toga, ali radi se o jednom dalmatinskom mjestu na otocima. I kaže on meni, Dražen,
postoji jedan dio u našem mjestu, to je kao jedan trokut, ali nemojte me sad vi krivo shvatiti kao da je to sad nešto okultno, nego ispada da je takav raspored ulica kao otprilike u nekakav trokut. I on kaže, u tom trokutu nije bilo vjenčanja, nije bilo svadbe 40 godina. Nije bilo svadbe 40 godina. A veli, ja živim u tom trokutu. On je na rubu tog trokuta zapravo i čovjek već preko 40 godina i ne može se oženiti. Dobro, da sad skratim priču, on je, eto, na neki način smo mu i služili i pomogli nekim savjetima, molitvama i tako dalje, nad njim je bilo stvarno slomljeno prokletstvo. On se je prvi, nakon 40 i nešto godina, u tom trokutu zapravo ženio i izašao je zapravo van iz toga prokletstva. Dakle, tada je bio još živ jedan svećnik koji je stvarno bio egzorcist, tada u tom mjestu, i jedna mala molitvena zajednica, i oni su se molili da im Bog pokaže zbog čega je tome tako, jer bilo je tamo i djece, bilo je tamo i ljudi koji su bili u toj dobi da bi se ženili, ali nitko se s nikim nije mogao spariti jednostavno. Ne? Oni su dobili jasno spoznaju, ništa specijalno, nije to bilo nekako, ne znam kakvo otkrivenje, nego je to bila stvarnost u kojoj su oni bili duboko uronjeni. Dakle, na tom potezu, na tom mjestu, u radijusu od nekoliko stotina metara, je bilo najviše džavlekanja. Znate šta je to? Odnijate, da ja sad ne kažem do kraja, i tako, idi knje, i tak, znate već kako to zvuči, nećemo ovoga davati baš toliko prostora. Ne? I oni su shvatili da je to džavlekanje zapravo zazvalo prokletstvo na tom mjestu. I ovoga, vidite kakve su posljedice. Ko je to činio? To su činile majke najčešće. Čak i očevi, ali to je njima bilo jednostavno kao dobro jutro, dobar dan, da te ovoga otjera u... Eto tamo, ne. Strašno, nevjerojatno. I pazite kakvi su to učinci, kakvi su to, pazite, pa mjesta mogu nestati na takav način. Mislim, tragedija je za te ljude da se nisu mogli oženiti, ali prokletstvo je došlo na to mjesto, donekle je bilo slomljeno po toj službi tog svećenika i te molitvene zajednice, barem za neke ljude, barem je došlo otkrivenje o čemu se tu zapravo radi i na koji način ovoga treba moliti. Ok. Ovo je tragedija velika, ali tragedija je kad takve stvari ulaze u našu kulturu i ulaze u naše običaje, to izgovaranje prokletstva. Ne znam ste kad bili na tim našim, nazovi, kršćanskim, a zapravo poganskim svadbama, gdje imaš ulaznu pjesmu, pazi, ulazna pjesma, neću baš reći točno kako ide, ali otprilike kaže, voljena bila ostavljena, prokleta bila za sva vremena. Ja sam više puta bio na svadbama našim i osjećao sam takav težak duh, takva teška atmosfera. U toj večeri u kojoj se otpjeva jedno 200-300 pjesama, barem pet imaš ovakvih proklinjenja, ja kažem pod navodnicima, kako u misiji ulazna. Prva, još nisu došli svatovi, evo ti njega, on izgovara ovakve stvari, voljena bila ostavljena, prokleta bila za sva vremena. Jeste kad to čuli? Pa katastrofa. Pa to je prva odmah, čim se ulazi i zazove atmosferu, zazove prokletstvo na tom mjestu. Ja imam potrebu odmah izaći van. I onda nekad ostaneš pa moliš, krunicu u džepu, Bože, daj raskuži ovaj prostor, daj im da dođu do pameti. I onda kasnije čuješ još i gore. Pa te stvari, znači, ulaze u našu kulturu, ulaze u naše običaje. Prestrašno, prestrašno. Ok. Negativni primjeri i pozitivni primjeri. Ne želim vas šamarati samo negativnim primjerima, želim pokazati kakvi su razorni učinci kad se ne pazi na to što se izgovara. Negativno znači govorenje ili eksplicitno proklinjenje. Evo, recimo pozitivan primjer s druge strane. Vjerujem da ste svi čuli za izumitelja Thomasa Alva Edisona, za njega ste svi čuli, jel tako? Dakle, klinac je bio otpušten iz škole, postavljen na YouTube, jedan mali filmić, dajte si to pronašte, prekrasna jedna stvar. Dakle, on sa nekih, ne znam koliko je mogu imati godina, nekih 10-11 godina, dolazi kući svojoj mami, to je za njega bio zadnji dan u školi, donosi neku kovertu, ne? I kaže, mama, evo, ovo ti šalje moj ravnatelj. I sad mama vidjela da nešto ne štima, okrene se malo sa strane, sad otvori ona tu kovertu i čita. U koverti je pisalo, ona to njemu nije rekla, nego je rekla nešto drugo. U koverti je pisalo, gospođo, vaš sin je mentalno retardiran, mi nemamo takvo osoblje koje bi se bavilo s takvom djecom, dajte se vi za njega pobrinite, vi ga dalje školite. Ne? A mali je bio slatki, kaže, mama, šta piše mama? Ne? A mama se okrene prema njemu i kaže...
tvoj ravnatelj mi poručuje da si ti jedno tako genijalno i posebno dijete, da oni nemaju takav kadar koji bi se bavili s genijalcima, pa ću se ja baviti sa genijalcima. Pazite pristup. Fenomenalno. Dakle, ona je izgovorila blagoslov u život svog djeteta koje nije završilo ni škola, postoje genijalac. Ona je rekla, sine, ti si genijalac, ti si genijalac, ti si genijalac. Govorila je to u njegov život, govorila je to u njegovo srce, blagoslivljala ga je kroz to. Možda nije rekla Bog te blagoslovio, ali ona je izgovarala pozitivo, kao što Isus nije ni prokleo neplodnu svoku, razumijete? Dakle, mi možemo reći svom sinu koji kaže, tata, ja bi se bavio nogomet, kaj buš se ti bavio s nogometom, imaš dvije lijeve noge. Jesi ga prokleo? Nisi rekao eksplicitno, ali si rekao negativu koja je došla na njegov život i on ima jedan dvije lijeve noge i nikad niš od njega. Ili nikad niš ne buš ti ovdje. Zazvao si, zapravo zabetonirao si ga za neuspjeh. Još si pozvao i prizvao negativne sile koje ga od tada drže još više u ropstvu. Ok. Dakle, ovo mi je primjer stvarno fenomenalan. Nismo nešto naučili iz ovoga. Hoćemo promijeniti, evo sad već u startu vas pitam, hoćemo promijeniti nešto s tim našim jezikom. Hoće li to biti borba? Hoće, ja vas ohrabrujem, ja sam na tom putu, nije mi lako. Pobjegnu mi neke stvari, pokajem se, povučem, poništim, ako treba ispovjedim se i, kako bih rekao, idemo dalje. To je put svetosti, znate, nije svetac onaj koji nikad ne sagriješi, nego je svetac onaj koji se ne bori, onaj koji ostane dole, koji leži dole, koji baci koplje u šaš i kaže ništa od mog posvećenja. Ma ne, kad mi otkrijemo koje su slabosti, samo znamo koliko imamo posla na sebi, imamo za radit, evo jezik ti je tu, koji ti je mali udal, kao što kaže Sveti Jakov, to je kormilo kojim zapravo vodiš svoj život u blagoslov i u sreću ili u nesreću i u prokletstvo. I u konačnici, hoćeš li uopće zapravo doći u vječnost tamo gdje bi trebao doći. Ok, ajmo sad ovako. Prije svega, koja je osnova blagoslova u našim životima? Dakle, na što se zapravo možemo osloniti? U što trebamo gledati? Na što zapravo trebamo računati kad razmišljamo o tome? Što će biti s nama? Hoćemo li jednog dana biti blagosloveni ljudi ili nećemo? Dakle, svi mi koji smo kršteni, već jesmo ucijepljeni u Krista i već smo blagoslovljeni od Oca Nebeskog. To znači, ako nam je izostalo ovoga ovo što stoji u naslovu, moguće je da smo blagoslovljeni. Međutim, dakle, mnogi kršćani nikada nisu primili blagoslov od bioloških roditelja, naročito od biološkog oca, i nešto im nedostaje. Cijeli život osjećaju da im nešto zapravo nedostaje. A taj je blagoslov iznimno važan. Sirah 3 do 1. Ne može biti 3 do 1 u nazad. Sirah 3, ajde pogledat ću. Evo, i meni se dogodi. Sirah 3, ok. Kaže ovako. Blagoslov očevu čvršćuje kuću djeci, a majčina kletva temelje im što? Ruši. Blagoslov očev učvršćuje kuću djeci, a majčina kleto temelje im ruši, može naravno biti i obrnuto. Može biti otac taj koji proklinje, a majka koja blagoslivlja. Ok, dakle, još jedan put reći, neki kršćani nikada nisu primili niti očev, niti majčin blagoslov i osjećaju, i to se zapravo ne da osjećaju, oni vide i čak i drugi mogu vidjeti da im nešto nedostaje. Ok, kako primiti Božji blagoslov unatoč manjku očevog blagoslova? Jer, dakle, blagoslovi dolaze od ozgor, znači neposredno, ali blagoslovi dolaze i posredno. To je duhovni zakon. Ja ga nisam smislio, otkrivamo ga u Božoj riječi. Dakle, Gospodin je dao da to tako bude. Dakle, prije svega trebamo si posvijestiti da smo Božja ljubljena djeca i da nas On blagoslivlja neposredno. Znači, Gospodin nas blagoslivlja neposredno. Ok. Ajmo ostati sad malo u tišini. Ako vam možda paše, možete malo i zaklopiti oči. Kako god. Ja vam neću sugerirati, ali ako ti je za meditaciju. Jedna kratka blic meditacija 30 do 60 sekundi. Vjerujem da nam Gospodin kroz ovo kratko vrijeme može puno, puno više progovoriti nego što ću vam ja ovdje govoriti. Ok. Dakle, razmatraj ovu istinu. Ti si Božje ljubljeno dijete. Ti si Božje ljubljeno dijete. I sad ćeš vidjeti na koji način. Zamisli si sada roditelje koji imaju samo jedno dijete, kojega su dobili nakon dugo godina iščekivanja. Mnogi od nas znamo barem jednu takvu obitelj.
Možda ako nisi upoznao takvu obitelj, zamisli si takvu obitelj. Otac i majka koji čekaju recimo 20 godina da im se rodi sin ili kćer, napokon nakon dugo godina iščekivanja oni dobivaju svoje tako dugo željno očekivano dijete. Zamisli si to, razmatraj o tome. Zamisli kako ga oni ljube. Možda si i vidio, možda si vidjela kakva je to ljubav. Tako dugo očekivano dijete napokon je došlo. Kolika koncentracija ljubavi za samo jednu osobu. Ne smije mu past, ne znam što, na glavu s glave, kako se ono kaže. Ne smije mu ništa nedostajati. Ne smije zaplakati, evo odmah roditelji skaču, šta mu je, odmah ga nunaju, odmah ga nose. Odmah mu daju čajića, odmah malo ljekića, ne znam čega. Najbolja kolica, najbolji kasniji bicikli, najbolji fakulteti, ako je moguće, odmah auto, odmah stan, molitva, tako dalje. Zamisli kako ga oni ljube, razmatraj o tome, meditiraj to sad. Sad poanta je sljedeća. Tebe i mene Otac nebeski ljubi kao da smo jedinci. Kao da smo upravo ta osoba, ta beba koja je došla nakon tako dugo vremena na svijet. Kao da smo sami na ovome svijetu, Bog nas ljubi. I kao da je sva Božja ljubav usmjerena baš na nas. Zamisli si da si ti upravo to dijete. Tako te Gospodin ljubi. Svakoga od nas. Mi roditelji možda imamo problema kad imamo dvoje, troje, više djece. Pa kako svakome namiriti njegove potrebe, kako svakome pokazati ljubav, ali Bog nas ima sad u ovom trenutku preko 7,5 milijardi. Bog s tim nema problema. Bog ima jednostavno ljubavi za svakoga pojedinačno. U neograničenim količinama. Bog nema problema s tim. Da bi neko plakao, da ga ne bi podojio, da ne bi dobio nešto što mu treba. Bog s tim nema problema. Eto tako te Bog ljubi. Kao da si sam na svijetu. Kao da si mu nešto najdragocijenije. A jesi. Ok. Možete otvoriti oči. Dakle, da nikada niste doživjeli blagoslov biološkog oca i majke, još uvijek ti ostaje i preostaje ti ova činjenica o kojoj smo sada razmatrali. I to je notorna istina. To je notorna istina. Koliki su uspješni ljudi koji su proživjeli život kao djetinjstvo u nekakvim domovima, ne poznaju ni roditelji, ništa, pa su postali kasnije uspješni ljudi. Bog je izlio svoju ljubav na njih, blagoslovio ih uspjehom, bez obzira što je izostalo ovo. Ali ovo što imam u naslovu je jako, jako važno. Mnogi blagoslovi dolaze posredno. Mnogi blagoslovi dolaze direktno, ali mnogi blagoslovi dolaze posredno, kao što sam već rekao. To je jednostavno rečeno, jedan duhovni zakon, jedan duhovni princip. Možda ste čuli za ženu, zove se Linda Schubert. Napisala je knjižicu Čudesni sat molitve, nešto fantastično, mi ju kupujemo, dijelimo mnogima i preporučamo. I napisala je još mnoge dobre, reći ću knjižice, ali ja volim takve knjige koje su zapravo knjižice, onako kratko i jasno, ali dobiješ stvarno potice promijeniti u nekom dijelu, u nekom segmentu svoj život. Okay. Dakle, u jednoj knjižici tako ona piše kako se obratila i kako je vrlo brzo zapravo shvatila nakon nekog vremena koja je važnost zapravo očevog blagoslova. Potražila je svog starog oca hipika koji je, ne znam, živio koliko 1000 km dalje, sjela u svoju staru bubu, odvezla se kod čače i došla ga tražiti blagoslov. A i ona je bila isto hipik svoje vremeno, pušila je maricu da živjela obraćenje, gledajući televiziju, neku evangelizacijsku emisiju, kaže evangelizator, ko želi primiti sada Isusa u svoje srce, neka klekne tamo gdje sada je. Ona puši maricu i klekne, kaže Isuse dođi u moje srce, Isus shvatio to ozbiljno, stvarno Isus došao. Ugasila ona cigaretu i ne znam, vrlo brzo se riješila toga, kasnije postala službenica Božja i služila sa ocem Robertom de Grandisom i stvarno jedna predivna, stvarno prekrasna jedna duša. Ok, uglavnom, nađe ona konačno tog svog oca hipika i kaže stari daj me blagoslovi. A on je total neki ono bezvjerac ateisti, kaže
ovoga, šta ti je to, šta, znaš ti da ja ne vjerujem i tak. A onda ona uzme papir na kojem je pisao blagoslov i kaže, pročitaj ovo. I frajer uzme, i valjda isto bio napušen tada, nešto je krivo pročitao, rekao je, nije rekao, gospodine, blagoslovi nju, nego blagoslovi mene, i sve pobrkao nešto, ne. Međutim, blagoslov, očev blagoslov je došao na Lindu. Dakle, ta žena je do tog trenutka imala notorne glavobolje, imala je notorne migrene. Veli, u trenutku kad je otac koji je ateist izgovorio blagoslov, da će to nekom čudno zvučati, ali to je duhovni princip, to je Bog dao zapravo, taj autoritet je Bog dao nama roditeljima, naročito očevima. On je izgovorio blagoslov, u trenutku glavobolja je nestala. Slava Bogu. I to vam je živa istina, žena to svjedoči. Znači, on je pobrkao riječi, ali blagoslov je svejedno bio došao. Prekrasne stvari, prekrasne stvari. Ok. Idemo dalje. Nešto slično, evo, sad ne znam je li bi ovo rekao da je pozitivan primjer ili negativan. U svakom slučaju, muka jednog svećenika. Imali smo jedan seminar negdje dole na Jadranu, neću reći točno gdje i neću reći ime svećenika. Uglavnom, baš je bila tema o snazi Božje riječi. Cijeli dan smo to imali i ovoga, Bogu hvala, puno crkva, on je lijepo je on to organizirao u župi. I sad i sa Kristijem mi idemo pred ljude. I on mene ovako povuče nazad. I kaže, Dražen, daj me blagoslovi. Ja kaže, molim, veli, daj me blagoslovi. I još me začudio me, klekne on, pa svećenik. Ja kaže, diži se, šta ti je, čovječe, ja sam laik, ti svećenik. Veli, daj me blagoslovi. A zanimljivo, to je bio neki trenutak, neke, kako bih rekao, osjetljivosti, nečega. On nije tražio blagoslov za službu, jer on je sjedio i praktički nije ništa govorio. Ja sam vodio seminar. I kad je prošao seminar, ja sam stalno, baš sam bio onako cijelo vrijeme u čudu, ja ga pozovem na stranu i rekao, šta ti je bilo ono na početku? Veli, on, ti ne bi vjerovao kako ja muku jedan cijeli život. Veli, 12 godina je bio do tog trenutka svećenik, veli, otac me nikada nije blagoslovio u životu i nikad nije blagoslovio moju odluku za moje svećeništvo. A imate, znate ono kad je mlada misa, pa kad se kreće od kuće, Mihael, tako, imaš ono u obredniku, mama i tata izgovaraju blagoslov. Znači, roditelji predaju svoje dijete na službu crkvi, Bogu, izgovaraju blagoslov. Pa nije to bez veze tamo, pazite. A oni su ga rodili, on je njihovo tijelo i krv. I mama je nešto promrljala, a frajer onak zakopčan, nije ništa rekao. Vjerojatno u dubini svog srca nikad se zapravo nije niti pomirio s tim da njegov sin bude svećenik. I nikad ga kasnije nije blagoslovio. I šta je zapravo njega to potaklo? U publici su bili roditelji njegovi. I kasnije smo bili na večeri. I onda sam ja povukao čaču njegovoga i rekao, stari, ponavljaj za mnom. I onda sam ih sučelio, rekao sam, ponovi to, viš da čovjek umire, ej, pa pati se cijeli život, ne može naprijed, muka, ali krasan, ja baš jako onako predan svećenik. I onda je nešto, Starkelja nešto onda promrmljao. Bolje ikako nego nikako, mislim. Bogu hvala, ovo mi je laknulo, ne? Pa smo išli lijepo na večeru, ne? Ok. Pod naslov broj 3. Kako blagosloviti svoju djecu? Dakle, konkretno, sasvim konkretno, evo mi u snazi za život koristimo jedan blagoslov, mi i doma to koristimo i učimo druge. Dakle, jedan obrazac, ja ne kažem da to mora biti točno ovako, ali baš su me ljudi pitali, daj nam, budu na savjetovanju, budu negdje na seminaru, pa onda kažu promakne im ili nisu snimili, nisu zapisali i objavim ja to na Facebooku, jer su mi baš sa puno strana me bilo, su me stisli za to. I ja puknem ja to na Facebooku, 100 dijeljenja je bilo, nisam mogao vjerovati. Da to ljudima toliko treba, ja sam mislio, ma bit će ono, znaš, 2 lajka i kome to, 100 dijeljenja, ne znam koliko lajkova, ono, kratki taj, znači ova fraza koju ću sad s vama podijeliti. Kak je to ljudima sjelo, ono, kak ti ono nas, kak si ono rekao da trebamo blagoslivati, da trebamo tražiti blagoslov i tak dalje. Znači, ja držim da prije nego što izgovorimo blagoslov, trebamo prvo, jer svi smo mi pogani na neki način, poganih jezika, svi smo mi nešto izlaprdali što nismo trebali, pa da to trebamo prvo povući, poništiti u Isusovo ime
jer ovoga, da prvo to poništimo, da dođe blago, da može doći na to mjesto blagoslov gdje je stajalo nešto drugo, da to povučemo i poništimo i sad moraš izgovoriti blagoslov jer sad je ništa. Na to mjesto mora doći nešto i na to mjesto onda staviš u duhovnim prostorima svoj. Konkretno, mi kažemo ovako, mislim, meni, ja od ovog ne odustajem, meni to super. Ako nađem nešto bolje, vjerojatno ću promijeniti. Isto tako, ako nađete nešto bolje, koristite to, ali koristite nešto. Dakle, konkretno ovako. U Isusovo ime povlačim i poništavam sve negativne riječi koje sam izrekao protiv tebe i zamjenjujem riječima blagoslova. Neka te blagoslovi Gospodin svakim blagoslovom duhovnim u nebesima u Kristu. Eto, kratko i jasno, 16 sekundi sve skupa, a nekome može promijeniti život, naravno. Ako su tu bile teške neke stvari izrečene, onda ja preporučam da se napravi ispovijed, da odeš na ispovijed, da se pokažeš pred Bogom, pa i da tražiš i ispriku od svoje djece. Znate. Isto tako, kad mi tražimo i kad mi žicamo da nas roditelji blagoslove, što svakako ću vas potaknuti, to ćemo vidjeti kasnije, isto bi se trebali, jer ako smo u djetinjstvu bili buntovni i govorili i radili ne znam što, isto bi se trebali svojim roditeljima ispričati da bi taj blagoslov mogao doći na nas. Ako su bile neke teške stvari, onda bi se trebali i ispovijediti. I onda to bude, kako bih rekao, jedan puni pravi ovoga paket. Da vas pitam, ajmo sad napraviti ovako jednu radionicu. Da li ovdje imamo oca i dijete? Svi očevi, znači s jednim djetetom, neka dođu ovdje naprijed. Dakle, već vidim prijatelja Daniela, dođe naprijed, ovako. Znači, možete doći sa starijim sinom, ne mora biti, ili starijim djetetom, ne mora to biti dijete ovako malo. Aj Daniel, dođi naprijed, dajte, dođi naprijed. Povucite si stolicu, neka dijete stane na stolicu, to je sjedne na stolicu, može i stati. Dajte još jednu stolicu ako ima više djece. Da. Stavite, donesite ovdje stolicu. Ajde, donesite stolicu. Neka dječica ko kraljevići, prinčevi mali, neka sjednu. A ovi su mali, može ih troje stati u jednu. Okay. Dakle, da li imamo možda varijantu da imamo ovdje oca i sina, da je sin malo stariji ili kćer malo starija? Znate, kad Kristinu nazove, nedavno je nazvala jedna gospođa, ja takvih imam slučaje, barem 50 u savjetodavnoj karijeri, gospođa sva zabrinuta nazove i kaže, jo, imam problema sa sinom. A mi pitamo, koliko sin ima godina? Pa 42. Izbaci ga na cestu, čovječe. To ti je najbolje. Jel imamo takvu varijantu, da ima neko 60 godina, da ima sa svom sinom 42, šta ja znam. Neka i taj dođe napred, uopće nema uopće problema. Ok, koliko je tvojih? Koliko je tvojih? 8. Ne, godina. Koliko je djece tvoji? Dvoje. A ovi su svi tvoji dani? Ok, onda je supruga neka dođe. Supruga. A ti sa ženom, jel da? Katarina? Dođi. Oprosti. Znaš, ja sam u savjetovanju sa svima na vi i onako, kulturno ovdje sam na ti sa svima. Ovako ćete napraviti. Ajde, zgrabite svoju dječicu, dođite ispred njih. Služite im, položite ruke sad na njihove glave, na ramena, kako god. Ajde. Daniel, morat ćeš dvije ruke upotrijebiti koliko ih imaš. Još plus žena. Okay. Ajde, ponovite sad za mnom. Dakle, vi ništa ne radite. Vi sad samo gledate. Znači, ovo je demonstracija. Ovako rade naši neokatekumeni svaka im čast. To je prekrasno. Nedjeljna liturgija, kućna liturgija. Znači, jedan put tjedno imaju blagoslov. Možda ne po ovoj formuli, ali svako dijete dođe na red za blagoslov. Ok, sad evo vaš četvero je napred ovdje. Ja ću vas zamoliti da ponavljate za mnom dio po dio, ali da vas čuje cijeli svemir da vas čuje. Ok, u Isusovo ime. U Isusovo ime. Povlačim i poništavam. Povlačim i poništavam. Sve negativne riječi. Sve negativne riječi. Koje sam izrekao protiv tebe. Koje sam izrekao protiv tebe. I zamjenjujem riječima blagoslova. I zamjenjujem riječima blagoslova. Neka te blagoslovi Gospodin. Neka te blagoslovi Gospodin. Svakim blagoslovom duhovnim. Svakim blagoslovom duhovnim. U nebesima u Kristu. U nebesima u Kristu. Amen, aleluja. Možete ih sad izljubiti, ajde, sad ih malo pustiti. Tako. Ok, ništa. Ajmo sad ovako. Ko ima djecu doma? Gdje su vaša djeca? Šta nisu došli ovdje počeo blagoslov? A? Dobili su blagoslov na Antunovo, jel da? Šta će sad? Ok.
Ajmo sad ovako, vidjeli ste, ispružene ruke, može biti bez polaganja ruku, ja držim da je bolje uz polaganje ruku, gospodin je rekao na nemoćnike će polagati ruke, a i ovoga zapravo u sakramentima su, je često, zapravo u mnogim sakramentima, pa čak i u ispovjedi, u bolesničkom pomazanju imate znači taj element u blagoslivljenju, znači ispružena ruka. Zamislite si sad vašu djecu, da su ovdje ispred vas kao što su ova djeca bila ovdje ispred njihovih roditelja. Ispružite svoju ruku kao da im želite, nemojte ovako držati ruke, to je znak, to je stav želim primiti ja nešto. Ništa ti sad ne primaš, sad ruke im polažeš ruke na njih, polažeš ruke na ti na svoju župu, tako, to su tvoja djeca. 3000 djece, čovječe. Ali još uvijek manje nego gospodin. Ok, ajmo svi skupa. U Isusovo ime. Povlačim i poništavam. Sve negativne riječi. Koje sam izrekao protiv tebe. I zamjenjujem riječima blagoslova. Neka te blagoslovi gospodin. Svakim blagoslovom duhovnim. U nebesima u Kristu. Drži još malo ruke, još jedno pola sata. Ajde sad molim malo u jezicima, blagoslivlje sad. Onako kako bi ti sad. Neka dođe Duh Sveti tamo u te prazne šuplje prostore, u te šupljine, u vaš odnos. Neka Duh Sveti sad zapečati ovaj blagoslov. Nemoj da ti ovo bude zadnji puta, da si izgovorio blagoslov nad svojom djecom, čini to vrlo često. Neke obitelji to čine svakodnevno. Neokatekumeni, to čine svakodnevno. Poznati propovjednik iz 18. stoljeća, Jonathan Edwards, imao 11 djece, svaku večer bi ih okupio i svaku večer bi sat vremena pričali o vjerskim stvarima, o Bibliji, polagao je ruke i blagoslivljao ih je. Generacije iza njega su bile nevjerojatno silno blagoslovljene. Čak se radila jedna studija, imao je nevjerojatnih potomaka, znači u ne znam kojem koljenu, tamo 20. ne znam kojem koljenu je bilo čak i potpredsjednika Amerike, senatora, profesora, liječnika, uglavnom blagoslovljen narod. Vjerojatno prije svega zbog toga što je on bio blagoslov za druge, ali sigurno da je bilo, da je imalo utjecaj to što je on blagoslivio svoju djecu, pa su njegova djeca blagoslivila svoju djecu i tako je blagoslov išao naprijed. Okay. Evo, ok, to je bilo dosta, je. Ljudi, ajmo odlučiti da ćemo se unutar obitelji često blagoslivljati, a pogotovo ako to nije do sad bio slučaj. Pogotovo kad te neko krivo pogleda, pogotovo kad ti neko nešto ne znam šta napravi, blagoslovi ga čovjek. Blagoslovi, kako kaže riječ, one koji te proklinju, one koji te progone, one koji ne znam, lažu protiv te, blagoslovi gdje nećeš, neprijatelja gdje onda, kako ne bi onda članove svoje obitelji. Dakle, da bi se blagoslov učvrstio. Što zapravo znači blagosloviti nekoga? Blagosloviti nekoga znači zazvati na njega Božju pomoć, zaštitu i silu. Znači, blagosloviti nekoga znači zazvati, još jedan ću reći, zazvati na njega Božju zaštitu, pomoć i silu. U nekom smislu je zapravo blagoslivljenje snažnije od obične molitve. Blagoslivljenje je snažnije od obične molitve, znate. Čitao sam u jednoj knjižici, jedan tako čovjek koji isto služi na neki način, ovako u riječi, pa jedna mala knjižica i kaže na jednom mjestu, mislim da je imao sina i kćer, kaže, nisam za svoju djecu tako često molio. Ja gledam što taj priča, ali trebalo okrenuti drugu stranicu da vidiš nastavak rečenice. Veli, ali sam ih redovito blagoslivljao. Aha, zanimljivo. Znači, moliš kad je frka. Ono, Bože pomozi, Bože spasi, ali redovito kad ti blagoslivljaš, ti zapravo zaštićuješ članove svoje obitelji, da zapravo ne moraš doći u situaciju da moraš moliti za njih. Malo čudno zvuči, ali da nemaš takve situacije koje su pogibljene, koje su strašne, koje su teške, jer ti si zapravo izgovorio blagoslov. To je, kao recimo, evo, moja supruga Kristina, tako prekrasan vrt nam radi, ali svaku večer kante, pa nekad mi pomognemo, ali on nije njoj problem, i svaki dan to raste. Dođem ja, kad sam bio danas u vrt, ono, paradajz već u volke, pa kad prije, sadili smo ga u okva, kad ti ne gledaš, ti ne zaljevaš. Znači, šta bi bilo da nema tog zaljevanja? Da nema zaljevanja, znači, u obitelji kroz to blagoslivljanje. Ma dobro, okej, nemojte me krivo shvatiti, treba im moliti, jasno. Jasno da treba moliti, ali u svakom slučaju blagoslivljati
nekoga je i molitva, ali puno snažnija, da kažem, puno, puno snažnija molitva. Ok, ok, na kraju, što je već kraj, kako već kraj? Kako biti čovjek blagoslova? To nas sve interesira, je li tako? Kako da mi postanemo ljudi blagoslova? Dakle, to se postaje kroz vrijeme, dakle, zajedništva s Bogom. Kroz naše zajedništvo s Bogom mi postajemo zapravo ljudi, odnosno čovjek blagoslova, kroz duboku molitvu koja vodi u duboku vjeru i duboko predanje u Božju volju. Tako mi malo po malo postajemo ljudi blagoslova. Dakle, očevi i majke koji su nosioci blagoslova. U Galačanima 3.9 kaže: blagoslov s Abrahamom vjernikom postižu oni koji vjeruju. U jednom drugom prijevodu kaže: blagoslov s Abrahamom pravednikom postižu oni koji vjeruju. Jedno i drugo je sasvim ok, bilo da si vjernik, bilo da si pravednik. Znači, postižu oni koji vjeruju. Dakle, da bi primio, znači, blagoslov za sebe i za druge, nemati druge nego biti čovjek vjere. Znate, nije to samo ono vjeruješ da Bog postoji negdje, nije to, ta vjera je nula bodova, ništa, nego stvarno vjerovat da Bog ima velike stvari za tebe, da Bog ima plan za tvoj život, da će se Bog proslaviti i onda kada izgleda jako, jako, jako ovoga, neperspektivno i teško i tako dalje. Znači, nemate u Bibliji primjere velikih biblijskih, znači, likova, odnosno primjera ljudi vjere koji nisu prošli kroz određene kušnje, kroz određene testove. Gospodin želi vidjeti kroz određeni test vjere da li ti može, znači, da li te može povesti na veći level gdje će ti se još na jedan kvalitetniji način objaviti i gdje će ti zapravo dati blagoslov da ti budeš blagoslov za druge. Znači, moraš proći test. Moraš proći test. Ako si nekada sanjao san koji ti se vrti, isti san, vjerojatno nisi prošao neki test. Znate, na ispitu, na fakultetu, možda će te profesor pustiti, ali nekad baš i neće. Ono, jednostavno, ako želi da ti to naučiš, da ti nešto iz toga izvučeš za svoj kasniji život, za svoju teologiju, za svoju službu, on će te rušiti. Tako i kod Gospodina. Neće ti dati da prođeš. Ako ima veće stvari za tebe i veće blagoslove, i tako ti zapravo postaješ čovjek i žena vjere. Tako zapravo kroz to postaješ čovjek i žena zapravo blagoslova. Čovjek blagoslova. Ok, dakle, tko želi biti čovjek blagoslova? Odlično, super, super. Dakle, da vidimo sad po definiciji što bi bio čovjek blagoslova. Muž i žena blagoslova. Dakle, to je ona osoba na kojoj se nastanio Božji blagoslov. Dakle, Božji blagoslov se nastanio. To nije samo ono dođe koji puta, ko onaj komet, dođe pa profijukne. Došao i prošao. Znaš, pa onda čekaš opet 5 godina da neki blagoslov dođe i da profijukne i ode opet od tebe. Ne, nego da dođe i da se nastani. Dakle, ta osoba uživa Božji blagoslov i drugi primaju od njega. To nije samo da drugi primaju od njega, a da on nije blagoslovljen. Nešto tu isto opet ne štima. Znači, čovjek blagoslovan, muž i žena blagoslovan, dakle, su one osobe koje same uživaju blagoslov u svom životu i ovoga još su hrana za druge ljude. Prije svega za svoju obitelj, svećenik za svoju župu, biskup za svoju biskupiju. Mi postajemo zapravo hrana. Ljudi dođu i ljudi se nahrane iz naših života. Kako ono kaže Abrahamom, tobom će se blagoslivljati ovoga budući naraštaj. Ti sam biti ćeš blagoslov. To je to. Mi to trebamo postići. Kao što ovdje kaže, blagoslov s Abrahamom vjernikom postižu oni koji vjeruju. Dakle, trebamo postići taj blagoslov koji dolazi po vjeri. Ok. I na kraju, nemojte zaboraviti sami sebe blagoslivljati. Ja kažem nešto slično o ovome što smo sada govorili, pa bih volio da to za kraj ovoga zajedno kažemo. Dakle, kažu ovako: neka mene i moj dom blagoslovi Gospodin svakim blagoslovom duhovnim u nebesima u Kristu. Ja to izgovaram svaki dan. I onda naročito neka područja. Zazivaš baš konkretno blagoslov za područje, ne znam, za brak, za djecu, izgovaraš za financije, izgovaraš za posao koji je pred tobom. Jednostavno blagoslivlja. Što smo rekli da znači blagosloviti? Znači, postoji blagoslov koji je jedan potencijal, ali kad mi to blagoslivljamo, kad mi to izgovaramo svojim jezikom, mi onda oslobađamo, kao da otvaramo taj paket, da se oslobodi sila i potencijal toga blagoslova. Mi to činimo kroz riječ. Znači, postoji ključ. Ključ je naš jezik.
Ključ je to naše izgovaranje. Zato nemojte da vam bude teško izgovarati blagoslov, kako blagoslivljamo kad se vozimo auto, pa skoro te neko trkne pa kažeš, ba, gospodine blagoslovio. Blagoslovi ga gospodine, ne? Nećeš ga opsovati, nećeš ne znam što, nećeš ga blagosloviti. Isto tako, neki možda nešto drugo, slažem se. Ima tu svega. Ali ovoga, ako ne poznate ljude, tako blagoslivljamo, gdje god nas gospodin nekako vodi, gdje onda nećemo ovoga blagoslivljati našu obitelj. Pa evo, ajmo reći zajedno. Neka mene i moj dom, blagoslovi gospodin, svakim blagoslovom duhovnim, u nebesima u Kristu. Amen, aleluja. Sad smo na 54.0.